jeste li čuli njegove poruke, su vam prenesene njegove poruke, što kažete i što očekujete u njegovom mandatu? Pa nisam stigao pratiti, ja sam danas imao tempo kao i svakog dana, ja rijetko pratim bilo čije presice, ali ću se osvrnuti na to da on danas preuzeo dužnost, sukladno zakonu, sukladno roku koji je bio, želimo da tu dužnost obavlja profesionalno u skladu sa Ustavom i sa zakonom i da državno odvjetništvo kvalitetno funkcionira. On je zatražio, odnosno najavio je da će tražiti izmjene, zakonske izmjene, nabrojao je koje zakone očekuje da vlada promijeni kako bi on mogao funkcionirati u svom planu koji je predstavio, hoćete li mu izaći u susret? Da, vidjet ćemo, nisam detalje gledao što je to točno rekao, ali imat će on susrete sa ministrom pravosuđom, pa ćemo nakon toga vidjeti. Danas je opet bio reduciran u izričaju, kada je opisivao kako izgleda intervju na jednoj televiziji gdje je optužio kolegicu Plijena da ga je prekinula, onda je izašla ponovno snimka ta gdje se pokazuje da to baš nije bilo tako i da je on zaista rekao da nije siguran da je trebalo otvoriti ured EPO-a u Hrvatskoj. Jesu li takve izjave kontradiktorne izjave kad sam sebi ide u kontradikciju, podiljale vaše povjerenje? Ne znam, nisam gledao ni jedan ni drugi intervju. Kako su vaše očekivanja od gospodina Turudića? Često ste i prije nego je stupio na dužnost spominjali da bi voljeli da se DORH više otvori prema javnosti, evo danas već pres konferencija. To je dobro. A očekivanja od njega generalno njegovog mandata? Sad sam rekao.